Piletića da tek unazad dvije godine su umrežene ove presude ranije, to bi možda nešto spriječilo, ali je li ovo poraz sustava, 12 žena ubijena u ovoj godini, hoćete postrožiti zakon, uvrstiti femicid što traži dio oporbe? Pa evo, ja bih samo iskoristio priliku i istaknuo da sam zapravo zgrožen ovim ubojstvom i da zapravo, bez obzira što moje riječi ne znače puno, ali izrazio bi sućut obitelji ubijene žene. Ja bih istaknuo da smo mi u proteklom razdoblju učinili dosta toga u dijelu postrožavanja kazni. Izmijenili smo i kazneni zakon, izmijenili smo i zakon o zaštiti od nasilja u obitelji. Širimo mrežu podrške žrtvama i svjedocima, trenutačno i natječaj u tijeku, imamo konkretne i razgovore i suradnju sa udrugama. Evo, sljedeći tjedan će biti sastanak na tu temu, kako zapravo, ako postoji problem, a vidimo zapravo da postoji problem, kako taj problem riješiti, da li to sa dodatnim postrožavanjem kazni, što smo učinili već prije par godina, da li to dodatnom edukacijom. Mislim da u konkretnom slučaju bi trebalo pojačati edukaciju prvenstveno u ovom dijelu državnih odvjetnika i sudaca koji odlučuju u konkretnim predmetima kada imamo slučaj nasilja u obitelji i nasilja nad ženama. Tako da ćemo tu svakako u suradnji sa udrugama pojačati taj vid edukacije, da oni budu senzibiliziraniji, da budu zapravo, da dobiju jedno šire znanje koje će im pružiti sigurno udruge koje se bave tim pitanjima. Šta je sudac mogao? Odredio je zabranu prilaska. Dakle, kroz kazneni zakon stoje na raspolaganju brojne mjere opreza. Svakako državni odvjetnik i sudac u konkretnom slučaju ima na raspolaganju širok spektar tih mjera, a svakako je jedna od mjera koje je mogao biti bio je i istražni zatvor. Dakle, ono što sam i prošli put rekao, ako postoji opasnost za društvo od neke osobe, onda treba učiniti sve da se spriječi ta opasnost, da se ta osoba makne iz društva. Znači, zakoni su dobri, suci su loši. A ne bih ja to tako rekao. Dakle, mi smo zakonodavni okvir postavili široko da daje čitav spektar mogućnosti kroz mjere opreza, kroz izricanje istražnog zatvora. No, u konkretnom slučaju, dakle, odluka je i na državnom odvjetniku i na sucu koji treba procijeniti ovisno o svakom konkretnom slučaju, činjenicama iz tog konkretnog slučaja, koju odluku donijeti, koju odluku predložiti i koju odluku treba sud donijeti. Uvrštenje femicida u kazneni zakon? Mi smo nekoliko navrata rekli da je kazneni zakon sadrži dovoljno elemenata zaštite iz tog područja i da zapravo uvrštenje femicida kao novog kaznenog dijela ne bi se postigao novi efekt, jer imamo kazneni zakon i kaznena dijela tako posložena da i već sada postoji zaštita kroz kazneni zakon. Dobro, nedavno je ovo ubojstvo u Gospiću. Karlovačko državno odvjetništvo utvrdilo je propuste tužiteljstva. Što činiti da se sustav popravi? Pa rekao sam dakle da jedan od elemenata je ono što je u nadležnosti Ministarstva pravosuđa, da imamo što kvalitetniji zakonodavni okvir, da on pruža mogućnosti državnim odvjetnicima, sucima da u konkretnom slučaju donose određene odluke. Naravno, kada je riječ u ovom slučaju nasilja obitelji, da ako postoji prijetnja, da se osoba ukloni iz društva. To je prvenstveno kroz institut istražnog zatvora. Druga stvar koja mislim da je jako bitna i važna, to je dakle edukacija. Da se te ljude koji u konkretnim slučajevima odlučuju o predlaganju određenih mjera ili donošenje odluke o određenim mjerama, da se educira i da zapravo nadležne udruge i osobe koje su stručne u tim pitanjima zapravo educiraju o važnosti te teme i da zapravo državni odvjetnici i suci budu educirani. Dobro, imamo još, dakle, također pitanje za vas, slučaj osuđenog pedofila koji je rad za opće dobro dobio udruzi s djecom s posebnim potrebama. Mislim, to je toliko strašno da, evo, željeli bi čuti što vi mislite. Pa evo, dakle, upoznat sam s tim slučajem, mi smo pokrenuli interne postupke, dakle, to je neshvatljivo i neprihvatljivo zapravo da se to dogodilo. Ja smatram osobno da ta osoba nije ni trebala biti upućena u tu udrugu i tu ćemo zapravo poduzeti mjere da se ovako nešto ne ponovi. Tako hoćete da kazniti nekoga koju je uputio? Pa ako utvrdimo u internom postupku da je došlo do određene greške, ovako na prvu, kada vidimo zapravo što se dogodilo, svakako ćemo utvrditi odgovornost i ako je potrebno i sankcionirati određene osobe koje su odlučivali u ovom konkretnom slučaju, jer kažem, držim da je to neprihvatljivo da takva osoba ide na rad u tu drugu. Koje mjere najavljujete, s obzirom da nije ovo prvi put da se slična situacija dogodila, svjedočimo sami situacijama gdje upravo pedofili umjesto zatvora dobiju rad za opće dobro u sličnim ustanovama?
Pa mislim da evo, trebamo prvo poduzeti određeni interni postupak, utvrditi da li postoji odgovornost prije svega osobe koja je slala tu osobu na rad u tu udrugu, tako da ćemo poduzeti sve mjere da se takve slučaje više ne dogodi. Koje su to mjere? Pa sigurno određeni stegovni postupak protiv tih osoba koji može rezultirati. Dobre, kako... Stegovni postupak ne može onemogućiti iduću situaciju da se dogodi ista stvar. Pa mislim da ovdje je očito riječ po meni o pogrešci koja se dogodila u sustavu, jer osoba, takva osoba nije trebala biti poslana u takvu ustanovu. Pa kako nekom padne na pamet ako nešto? Kakva je to pogreška? Pa ne znam. Kažem, teško mi je to shvatiti i držim da je to neprihvatljivo. Da je očito riječ o greši. Da je zakonski nemoguće da se od... da se objasni zakonski ovakva odluka? Pa svakako, ako je potrebno, da ako vidimo da je to nekakva sistemska greška, onda treba mijenjati zakon, ali... Znači ne znate jel postoji sistemska da. Greška u zakonu? Ne, pa pazite, uvijek tu je na odgovornost na probacijskom uredu koji procjenjuje gdje će tu osobu slati. Dakle, naravno da je ovdje očito došlo se do greške gdje je osoba poslana tamo gdje nije trebala biti poslana. Vezano uz događanja u INI. Može li ova situacija, pljačka stoljeća kako se naziva, biti povod za poništenje međudioničarskog ugovora između INE i MOL-a? Vlade? Mislim da ćemo u narednom razdoblju svakako prvenstveno resorno ministarstvo revidirati ugovor i vidjeti dakle zapravo postoje li tu nekakve pravne mogućnosti da se taj ugovor mijenja. Znači da, išli bi na tako pa, nešto. Treba uzeti u obzir sve okolnosti jer zapravo sad se vidi da taj sustav upravljanja u INI ne funkcionira, da odnos između hrvatske i mađarske strane u INI ne funkcionira, tako da ćemo u tom dijelu razmotriti i ugovor između ugovor sa MOL-om. Dobro, ali... Pa dobro, je teško, ne bih sad želio prejudicirati određene pravne radnje i otkrivati što ćemo učiniti, ali svakako ćemo razmotriti taj ugovor. Dobro, ali ranije niste to mogli unatoč pravomoćnoj presudi Ivi Sanaderu. Mislite da ovo može biti povod za tako što? Pa pazite, ovaj slučaj što je se dogodio svakako pokazuje da je sustav upravljanja, ali isto tako i odnosa u INI između hrvatske i mađarske strane ne funkcionira, tako da ćemo učiniti sve u narednom razdoblju da se to ispravi, da se spriječi, da se naravno i hrvatska strana ima određenu ulogu u vođenju INI. Je li vam to premijer dao zadatak da pronađete način da se promijeni? Pa ne bi sad ovdje u ovom trenutku govorio o tome.